Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. Krajem studenog trebale bi krenuti radionice u sklopu Centara izvrsnosti Osječko-baranjske županije. Riječ je o projektu čija je svrha i cilj pomoći i pogurati u pravom smjeru visoko motiviranu i darovitu djecu s područja naše županije. Za sada je osnovano 5 centara u sklopu 5 srednjih škola, a riječ je o centrima kemije u tehničkoj školi i prirodoslovnoj gimnaziji Ruđer Bošković u Osijeku, biologije u medicinskoj školi Osijek, umjetne inteligencije u gimnaziji Jage Matoša Đakovo, te primijenjene informatike u srednjoj školi Izidora Kršnjavog u Našicama. Ovim školama valja dodati i osječki Elpros u kojem već 6. godinu postoji centar izvrsnosti elektrotehnike i računalstva. 7. studeni 1991. dan je kada je čitavi Bizovac plakao. Prilikom neprijateljskog napada poginule su tada nevine žrtve. 3 policijska službenika, 1 vojnik i 3 civila, među kojima je i 11-godišnji dječak. U spomen na taj tragični događaj i ove godine zapaljene su svijeće i položeni vijenci na mjestu pogibije. Najveća je to tragedija koja je zadesila ovo malo mirno mjesto nedaleko od Osijeka za koju nitko nikada nije odgovarao. U Osijeku je započeo prvi susret ratara Hrvatske Izidor. Manifestacija pokrenuta s ciljem razmjene iskustava, upoznavanja ratara s najnovijom tehnologijom i praksama, stvaranju novih kontakata. Prvog dana manifestacije, osim panel rasprave, dodijeljene su i nagrade ratarima. Za najboljeg mladog ratara proglašen je Antun Degmečić iz Strizivojne. Nagrada za životno djelo pak pripala je Miji Saboliću, koji je u poljoprivredi duže od 60 godina. Nakon Done Vekiće veslačkog kluba Iktus, red je za svečani prijem u Osječkoj gradskoj upravi došao na Miju Wild, atletičarku atletskog kluba Slavonija Žito i od kolovoza svjetsku juniorsku viceprvakinju. Mija je bila srebrna u disciplini 100 metara s preponama na svjetskom prvenstvu održanom u kolovozu u Peru, na čemu joj je čestitao i grad Osijek uz nagradu od 2000 eura. Kao vrhunska sportašica Mija već dobiva od grada mjesečnu stipendiju od 230 eura, a njezin atletski klub kao nositelj kvalitete ove godine iz gradskog proračuna zaslužio 136 tisuća eura. Na tragu je to nikad većih ulaganja u sport koja u ovoj godini iznose više od 7 milijuna eura, što je 1 milijun i 600 tisuća eura više nego 2021. Malo zagrebačko predgrađe i Vanja Reka bila je domaćin Kupa Hrvatske u karateu za kadete, juniore i u 21 u disciplinama kata i kumite. Na natjecanju je nastupilo ukupno više od 360 sudionika iz cijele Hrvatske, a karate klub Hrvatski Sokol iz Osijeka predstavljala je Katija Šegavčić u kategoriji juniorki. U vrlo jakoj konkurenciji Katija je suvereno izvela sve tri vrlo zahtjevne kate, čime je zaslužila zlatnu medalju i pehar Hrvatskog karate saveza. Sutra pretežno sunčano, prijepodne uglavnom u unutrašnjosti mjestimice slab mraz, magla i niska naoblaka, vjetar slab. Najniža temperatura od minus 2 do 3, najviša dnevna između 9 i 12 Celzijevih stupnjeva. I bilo je ovo sve u vijestima. Ostanite i dalje uz program Osječke televizije.